Yeah, ovdje je Dino Dvornik i to je my cool brother, Luki. Yeah. Hoće neko gibat dupe? Now. Gibajmo se lijevo desno. Ah yeah, ma bebe. Gibajmo se, nije tjesno. Moja usta traže tvoja i to bezuvjetno, jer bo noća želim s tobom dragati sa to umjetno. Gibajmo se lijevo desno. Nožni palci provjetravaju. Kad sam žedan, popio bih cijelo počinu, jer moje zujne žlijezde puštaju tekućinu. Gibajmo se lijevo.